Mnje, žarila je i palila glazbenom scenom ranih 2000 ja bi bila. bila je radijska voditeljica A fanovi naše male klinike prepoznaju po glumačkoj ulozi Višnje Višnja Višnja Danas je PR stručnjakinja ješta kuharica majka troje djece uzgajevačica pasa te influencerica, Lana Klingor Mihić. Dobar dan, Lana. Hvala ti što se nas gostila u svom domu. Dobrodošla. Teško je nabrojati sve čime ste se bavili tijekom života i čime se danas bavite. A kako je zapravo u stvarnom životu? Vrijede za vas ona izreka ja jutra nisam stala? Apsolutno. Obzirom na broj djece koji trenutno imam i broj pasa, ta izreka vrijedi već dugo. Što se tiče zanimanja, ja na to gledam kroz život dosta u stvari pozitivno jer jednu stvar za sebe mislim mogu tvrditi puno stvari ali jednako zaista vrijedi je to da ja nisam ljena. I u principu ja volim raditi i ono čega se prihvatim radim apsolutno najbolje što mogu sa 200% davanja sebe. Kada vaše ime ukucamo u, u Google tražilicu prvo izbaci da ste bili pjevačica. Danas se više glazbom ne bavite aktivno ali vaš glas je i dalje prepoznatljiv i čuje se u nekim od najvećih hrvatskih hitova. I kako vi danas gledate na to? Je li glazba ono što je najviše obilježilo vaš život? Pa moram biti iskreno reći da zaista je, jer od toga ne mogu pobjeći. Ja sam a, sa 20 godina ušla u, u band koji je bilježio do tada nezapamćene i nezapisane uspjehe. Da li bi sada karijera izgledala drugačije, da su neke stvari bile drugačije? Vjerojatno. Obzirom ove, da sam išla u solo ove vode, ali onda se je to dogodilo i to dijete koje je ipak bilo najvažnije meni od svega u životu. Um, ali opet sad da se vratim na početak moram priznati da ne bi ništa mijenjala. Ja sam jako ponosna na taj period svog života. Pjesme koje su tada bili hitovi izazivaju apsolutnu euforiju i danas gdje god da se puste, tako da je ta činjenica je lijepa. Uh, mi mlađe generacije takvu glazbu nazivamo treš glazbom, kako vi Top. smatrate taj naziv? <laughs> um, pa, mene to, kako bi rekla, ne smeta me, ne mogu reći da me boli, jer ipak taj treš nešto što u stvari u vama možda isto budi neku najljepšu emociju. Znači, ja imam par prijatelja koji i dan-danas, onosi si puste te ITV hitove ili Vlatku Pokos ili uh, Ilana Kabilja, koji danas kad krene, kad nema ljubavi na radiju, svi su ona kao top. Tako da, to što se naziva treš, nema nikakve veze. A i znali ste reći da je glazba bila, bavljenje glazba bila razdoblje koje je bilo medijski dosta zahtjevno. A danas se bavite i nečim sličnim, influencingom. Je li to predstavlja medijsku pozornost veliku za vas i kako se snalazite? Da, ne bi rekla da je slično obzirom da je show biznis i glazba ipak nešto, jedna skroz druga kategorija od ovog što ja radim danas. Um, u vrijeme kad sam ja pjevala, um, dakle, ako ste snimili neku pjesmu ili spot, vi ste morali surađivati sa medijima. A onda su mediji funkcionirali ovako, ti imaš novu pjesmu i hoćeš ju promovirati, on ka, oni kažu ovako, mm -hmm, dobro, može, mi ćemo objaviti da imaš novu pjesmu, ali ti nama moraš dati neke svoje fotke sa, sa dečkom. Tipa, dogovorit ćemo kao da idete na ručak, ti ćeš nam javi disi i onda ćemo te mi fotkat, kao šadru paparacu. Znači, šta je to? Ucijena. Um, to je možda jedan od razloga zašto ja nisam uh, nastavila dalje se baviti show biznisom, jer ja volim pjevati i jako mi fali, ali ja ne volim taj estradni dio. Danas, dok se bavim influencingom, ako ćemo ga tako nazvati... Um, ja to ne gledam tako. Ja sebe u stvari ne doživljavam kao influencericu. Zato što uh, influenceri ako danas ugasite Instagram, oni ne postoje. A ja nekako mislim da imam svoje ime i prezime i da nema Instagrama, ja ću i dalje imati svoj posao. Ja sam javna osoba koja iza sebe ima 23 godine rada i uh, ja kroz Instagram u stvari živim taj svoj život. Odnosno, dozvoljavam ljudima da su i dalje prisutni i upućeni u moj život, ali u onoj mjeri koja, koja meni to odgovara. Da, meni često izvrću u priči, upravo zbog toga što ste vi otvoreni i realno prikazujete svoj život na društvenim mrežama, znaju to izvući iz konteksta i nazivati vas svakakvim pridjevima poput živčana, bijesna, nervozna i sl. meni je to okej. Okay. Ja mislim da uh, meni je to potpuno okej okay zato što to je to jedna prirodna emocija. Vi ste isto, pretpostavljam, nekad i živčani i bijesni. Uh, pretpostavljam da se referirate na Uh, ono snimanje u, u Arena centru za vrijeme božićnog ludila, kad sam ja snimala najobičniju istoriju u smislu, ja sam fakat bila dobre volje. Kao Isuse ljudi, ovdje totalni kaos, znači jadne ove žene, blagenice, ovdje ono baš je rasulo i nema medija koji nije prenio sa naslovom pobjesnjela Lana, uh, iskritizirala, znači, ali dobro, to su danas nažalost mediji. Ono što mene čini sretnom i uh, što me stavlja u, u bolju poziciju nego prije 20 godina kad sam počinjala, jer što ja putem svojih društvenih mreža imam svoj vlastiti medij. Ja sad screenshotam to i objavim svoj odgovor na to na Instagramu. Ali vam garantiram da taj moj odgovor vidi više ljudi nego što je pročitalo taj jedan članak. jedna od vaših titula je da ste pobjednica sezone popularne emisije Masterchef. Jeste li već tada znali da ćete se primarno najviše baviti kuhanjem i da ćete se usavršavati dalje? Apsolutno nisam. A, kad je došao poziv za Masterchef, a došao je kao reakcija a, na društvenim mrežama, nakon što sam ja kao agencijski poklon a, novinarima, slala a, Ajvar koji sam napravila. To je bila super ideja mog muža. I to su vjerojatno vidjeli producente Nove TV koji su me onda zvali da a, pristupi Masterchefu. Ja sam rekla, Anti, ona, ne da mi se sad taj stres, kao kaj bom ja uopće tamo. Ante je rekao, ma joj da idi, ti ćeš to pobjediti. Ja sam, ja sam nema šanse. Kad sam došla do pola, onda sam shvatila u stvari, tu neku ozbiljnost. Kao, vidiš, baš mi dobro ide, a pritom se ja jako dobro osjećam. Ja jesam objavljivala kasnije te recepte, tipa kad bi nešto skuhala, ali nisam a, to razmisla, a, razmišljala pretvoriti u posao, ali sam shvatila da očito postoji veliki uh, interes, jer kad bi nešto objavila, onda bi ja navečer kad legnem u krevet, kad bi imala vremena, bi ljudima odgovarala na poruke. I tih poruka je bilo zna, znalo biti 50, 100, 200. I onda sam ja to odlučila malo monetizirat, um, uložila novce, jer u sve, u svaki posao kad krećete, morate prvo uložiti da bi se to vratilo. Ove, tako sam ja počela snimati slanu kuharicu. A osim te emisije, sudjelovali ste i u emisiji Tvoje lice zvuči poznato. Kako ste se snašli... Kako je to biti netko drugi ili da. netko ostao kojom je bio posebno težak za izvesti? A, pa to je once in a lifetime uh, prilika da uh, opće sebe u ogledalu možete vidjeti kao nekog drugog. Vokalno, glazbeno, uh, mislim da sam dobila najtežu pjesmu uh, na Balkanu u posljednjih 10-15 godina, to je Moliso Marija Širifović. A možda ću najviše pamtiti ulogu Tine Turner iz Mad Maxa i uh, Lunch Money Louis se zvao izvođač, to mi je bila prva emisija. Čovjek je crnac i ima pritom 150 kila. Znači, sjedila sam 9 sati da mi naljepe to sve tu masku. još nešto što iziskuje puno vremena, truda, ali odgovornosti je uzgajanje pasa. Kako je to započelo i jeste li možda prošli neki poseban trening kako biste se mogli time početi baviti u Hrvatskoj? Mi smo nabavili svog prvog psa iz dva razloga. Prvo, jer se Marla jako bojala pasa, baš ono panično. A ja sam odrasla sa psima, pa mi je to bilo onak dosta strano. Nisam htjela da u stvari odrasta u strahu, nego da odrasta u ljubavi sa životinjama. I drugi razlog je bio što je, moj muž ti četvrto djete, <laughs> ja nisam bila spremna. I onda je pitao, pa dobro, možemo imati psa? Pa sam rekla, možemo. Poznavali smo te ljude od koje smo kupili um, našu prvu američku akitu. Danas smo i kumovi, i prijatelji. Ovaj, I onda smo krenuli polako na izložbe, pa kao ajmo kupiti jednu ženku, pa zašto ne, pa gledaj kako je lijepo zajedno, pa mogli bi ih pariti. Ja tu imam možda nekakvih drugih ambicija, malo, malo jačih, a to je da uh, jednog dana postanem FCI sudac uh, kinološki, tako da sam na nekakvom Putu sad sam ono, student, sad učim da bi pristupila u opću prvom ispitu, ali vidjet ćemo kako će to u životu uh, izgledati. Možda ćemo za deset godina voditi neki intervju, tipa jeste ikad u životu mislili da ćete biti kinološki sudac? Ja ću ti svakako i tada odgovoriti nisam mislila, ali je ono, možda dovelo do toga. Za sada me to zanima samo u smislu da sebe uzavršim kao uzgajivač uh, pasmina koju uzgajam. Možda za početak da položim grupe uh, pasmina, odnosno pasmine koje uzgajam. Puno sreće s tim. Hvala. A koja pasmina vam je najdraža? Uh, ja sam odrasla sa rotvelerima, moj tata je ovaj, uh, njih uzgajao i ja volim velike pse. Ante je donio odluku o našem prvom psu i izabrao je šibu. I kad je narasla, ja sam pitala da li će još rast velju, neće, to ti mali pas. To nije pas, ono, trebamo velikog psa. I onda sam kupila američku akitu. Ali opet s druge strane, potpuno neplanirano sam kupila jazavčara minijaturnog i toliko se zaljubila u pasminu da nešto ljepše u životu nisam doživjela. I danas ih imamo 6-7. Više smo se okrenuli prema a, tim minijaturnim jazavčarima i prema šibama. Iako i akite imamo još uvijek pet komada, tako da je i više nego dovoljno. Puno dijelite o psima na vašim društvenim mrežama, ali prvenstveno o sebi i to prikazujete se onakvom kakvi jeste u stvarnom životu. A što biste poručili drugim ženama i djevojkama koji se osjećaju nesigurno u svojoj koži i zbog toga se drugačijima prikazuju na društvenim mrežama? uh um, percepcija sebe je u principu najvažnija stvar koju imate. Ali je to rad na sebi i to traje godinama i traje cijeli život. Ja sam u 20 bila skroz druga osoba nego što sam danas. Um, i bila sam ustvari grozna baš. Mm. I prenagla, i preglasna, i pretemperamentna. E, pre da li su me djeca u životu smirila ili me život prizemljio. To ću čak stavi drugima da prosude. E, mislim da su me djeca svakako promijenila na bolje, ali i nekako je moj moto životni da svaki dan probam biti najbolja, odnosno još bolja verzija sebe nego što sam bila jučer. I jako je dobar osjećaj, moram ti reći. A to je bi bilo sve. Hvala vam puno na ovom Hvala i Nadam se i... da sam odgovorila na sve što te zanima. Da, i više. Hvala. <laughs> Radujemo se sljedećem. Ok, za deset godina. <laughs>